Druga točka je bilo usvajanje pravilnika o članstvu. Treća točka je bila situacija u Splitsko-dalmatinskoj županiji gdje smo donijeli odluku da ćemo pokrenuti stegovni postupak protiv gospodina Mateše Mundića zbog nepoštivanja odluka predsjedništva DP-a i predsjedništva DP-a Splitsko-dalmatinske županije. Tu smo stavili, napravili smo pauze, već prošle dva sata, pa ćemo nas izgleda smutiti. Ne može se na ovoj sjednici sigurno znati kako, znači, Miroslav Škore podnio ostavku, već je rekao, ja mislim, jedno 27 puta. Ne znam koliko puta treba reći da je podnio ostavku. Predsjedništvo to ostavku usvojilo, Domovinski odbor nema nikakav ingerencije na tom ostavku, niti će biti točka o osvajanju ostavke kao takve, to nije. Ali ćemo da ćemo napraviti raspravu o tom svemu, naprijed ćemo raspravu. Informacije, razmijenit ćemo ko šta ima i to je to. Kada će se sastati sud časti za gospodina Škoru, neće im odlučiti? Da, ne znam to nije. Mislim da gospodin predsjednik sud časti je na odmoru, se tek sljedećnja se vraća. S obzirom da, evo, jeste li možda o unutar stranačkim izborima pričali, znali ste to kada će, da li ste, imate neki datum ili možda su se neki kandidati već skopinirali? Znači, mi smo sad formalno usvojili tek dokumente da uopće možemo ići na... Ja nisam uzeo jednu poruku. Kad je bila situacija sada, u četvrtoj, petoj mjesecu, druga stranka je svoga znala. Tvrtka u mom vlasništvu je posudila milijun i pol kuna. Kad tvrtka posudi novce, onda ima zakonska minimalna kazna, kamata, koja u ovom trenutku iznosi 3,88%.